Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Pa crkva je uspostavila svetkovinu svih svetih u kojoj, dakle, crkva slavi sve one znane i neznane svece koji su, evo, očišćeni svih nečistoća, osobnih grijeha i slabosti i ušli u nebesku slavu. Svi oni koji su službeno kanonizirani, dakle sveci, nisu samo oni sveti u tom mnoštvu svetih koji se nalaze u nebu, je mnoštvo običnih ljudi, očeva, majke, djedova, baka, svećenika, redovnika, redovnica, za koje možda nikad neće biti pokrenut proces proglašenja blaženim ili svetima, nalaze se u nebeskom kraljevstvu. Ako imate čvrsto uvjerenje da je taj svećenik, evo, kao što ste rekli, bio sveta osoba, možete se pomoliti za, možete se uteći u njegov zagovor, preporučiti svoje potrebe, da ih on izruči nebeskome Ocu i da Gospodin po svojoj volji usliša vaše molitve. Prije svega je lijepo primijetiti kako ovaj slušatelj Hrvatskog katoličkog radija iz Zagreba ima lijepi odnos prema, evo, ovom pokojnom svećeniku i kako lijepo o njemu govori i kako je zapravo svećenik ostavio lijepi trak u njegovom životu. I dok se moli tome svećeniku za koga smatra da je svet, neka svakako preporuči i u molitvu i sve ostale svećenike, kako bi svako od nas ostavio takav dobar trak u životu drugih ljudi i da svatko od nas ko se odlučio biti svećenik živi, evo, tako sveto, predano, pobožno kao što je živio ovaj svećenik, kako bi ostavili i mi dobre tragove u životu drugih vjernika. Pa evo, slušatelju HKR-a iz Zagreba, molite na tu nakanu tom svetom svećeniku za koga smatrate da je bio sveti, da je bio dobar. Osobno moram priznati da ja kad dođem na grob, na grobove bilo nekih svećenika, redovnika i redovnicka, pa čak evo i na grob pokojnog brata i oca, također se pomolim za njihov zagovor vjerujući da već gledaju Božje lice. Svaki puta kada na grobu naših svećenika Zagrebačke nadbiskupije na Mirogoju molim za upokoj njihovih duša, molim da se i oni zagovaraju i da mole za nas, za naše svećenike i da uvijek u našoj nadbiskupiji ima dovoljan broj svećeničkih zvanja koji će nastaviti njihovo djelo koje su i oni sami činili. Isto tako, vidite, i vjernici mogu pokrenuti postupak za proglašenje blaženim ili svetim neke osobe. Ne mora to činiti samo nadbiskupija. To znači, ako ova osoba smatra da je ta osoba sveta ili ako se dogodilo možda neki znak, odnosno neko čudo po zagovoru te osobe, toga svećenika, može to prijaviti i ako ima potrebnih uvjeta, može se pokrenuti i možda postupak za proglašenje svetim ili blaženim te osobe. Dakle, također u, evo, promicanju svetosti života ovog svećenika može ovaj slušatelj iz Zagreba imati veliku ulogu ovoga i može se pokrenuti postupak, tko zna. Ne znamo kome se radi, možemo naslučivati možda, ali ovoga, evo, neka je sretno i blagoslovljeno.